Bok ekipa, Barcina akademija u Zagrebu je završena, a dojmovi nikad bolji. Trenirao se i igrao nogomet na najvišoj razini. Sretan sam jer su sa mnom u kampu bili moji Dinamovci i moji Lokosi. 5 dana sam dijelio nogometni travnjak s bivšim i sadašnjim suigračima. A posebno sam sretan jer je i moj brat Filip bio sa mnom na travnjaku. Vjerojatno je koliko se vidi kvaliteta rada u Dinamu i Lokomotivi. Španjolski treneri su bili impresionirani prikazanom dominacijom. Hvala trenerima iz La Masije koji su se trudili dodatno i precizno unaprijediti pojedine elemente igre svakog prolaznika. Ovim putem čestitam i novom pobjedniku akademije Kaloanu Kevimu koji je 2017. godište i trenira u Dinamu. Uvjeren sam da će mu biti super u Barceloni kao što i meni. Također, želio bih čestitati i svojim suigračima iz Dinama, Maksu i Ivanu, koji su skupa sa mnom izabrani u Dream Team Barcina akademije. Veselim se proljeću kada putujemo na svjetsko prvenstvo u Barcelonu. Hvala vam na gledanju i vidimo se.